9. lipnja očekuju nas izbori za Europski parlament na kojima će mnogi mladi po prvi puta imati pravo birati. Jesu li mladi u Hrvatskoj svjesni koliko odluke koje se donose u Europskom parlamentu utječu na njihov svakodnevni život i usmjeravaju njihovu budućnost? U agenciji IMC odlučili smo pitati mlade hoće li izaći na izbore, zanima li ih politika i kako se informiraju. Gotovo 65% od 515 ispitanika smatra kako je svijest među mladima o važnosti sudjelovanja u političkom životu naše zemlje niska. Zašto je tome tako? Pa problem je u nedostatku komunikacije jer komunikacija inicira promjene. Stoga smo mi kao komunikatori odlučili pitati neke od kandidata na nadolazećim europskim izborima, predstavnike vodećih političkih opcija u Hrvatskoj, što oni misle i što bi poručili mladima zašto je važno izaći na EU izbore. Bog, ja sam Nina, nezavisna kandidatkinja na europskim izborima i evo zašto je važno izaći i glasati. Čak 70% hrvatskog zakonodavstva dolazi s europske razine. Iako je Hrvatska jedna mala zemlja, uistinu možemo imati veliki utjecaj u stvaranju zakona koji se tiču cijele Europske unije. I zato je važno izaći na europske izbore 9.6. Dragi mladi, ja sam Steven Nikola Bartulica i kandidat sam na listi Domovinskog pokreta za izbore za Europski parlament. Zašto bi vas trebali zanimati ti izbori? Prvo, mnoge odluke koje utječu na naš svakodnevni život se donose u Briselu od strane neizabranih činovnika. Treba vas zanimati kako ti procesi teku. Jedna od uloga europskih parlamentaraca je nadzirati upravo što se događa u naše ime u Briselu. Primjerice, uvođenje digitalnog identiteta. Želi se pratiti potrošnju pojedinaca, želi se uskraćivati trošenje u gotovini i sl. To su teme od životne važnosti koje bi trebale i vas zanimati kao mlade birače. Mladi bi trebali vjerojatno biti najzainteresiranija generacija za to što se događa u Europi, kojim će smjerom Europa krenuti i odlučivati u sljedećih 5 godina po cijelom nizu važnih pitanja, pogotovo za mlade generacije. Od obrazovanja, zapošljavanja, do pitanja sigurnosti, zaštite okoliša ili migracija. Zbog toga pozivam sve mlade da se informiraju o europskim izborima koji se održavaju 9. lipnja, da na njih izađu i izaberu one kandidate i one programe koji su im po svojim vrijednostima i politikama najbliži. Često možemo čuti da nam mladima svijet ostaje, ali zapitamo li se ikada kakav svijet mi to mladima ostavljamo? Ostavljamo im posljedice klimatskih promjena, opustošene prirodne resurse, društvo nejednakosti i nepravde i šaljemo ih u ratove. I zato kad god pričam s mladim ljudima, kažem okreni se oko sebe, pogledaj jesi li zadovoljan s onim što vidiš, da li oni koji odlučuju rješavaju tvoje probleme. Ako je odgovor na to pitanje ne, pa onda znaš što ti je činiti. Izađi na izbore za Europski parlament, iskoristi svoje pravo i svoj glas, sudjeluj u kreiranju europske budućnosti, svoje budućnosti i svijeta onakvog kakvog želiš da ti ostavimo. Budućnost mladih može biti u Hrvatskoj, ne moraju se iseljavati. Ali da bi Hrvatska bila bolje mjesto za život, onda se pametnije odluke moraju donositi. I u Zagrebu, i u Briselu. Ipak se u Europskoj uniji donosi 80% zakona i država. Pozivam vas da ostanete u Hrvatskoj, da gradite bolju uspješnu Hrvatsku. Ja sam Božan Berger, Misliš da je Europski parlament daleko od tebe? E pa ti si njemu jako blizu, jer on odlučuje o tvom svakodnevnom životu. Ako želiš putovati cijelom Europom s jednom kartom koju si možeš priuštiti, ako želiš biti plaćena za svoje stažiranje, ako želiš zaštititi vodu kao zajedničko javno dobro, i ako te smeta da kad uđeš u dućan je sve plastificirano i to želiš spriječiti, ako želiš socijalnu pravednu i zelenu Europu, sada je tvoj trenutak.